je gledao u svitanje dana, u tihim noćima od zvjezdanog sna. Rumenim sutonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše, ona je ljubav koja ne može proći. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Prije točno 15 godina, u rano jutarnjim satima 22. siječnja 1993. počela je jedna od najuspješnijih operacija Hrvatske vojske. Operacija koja je označila svoju u dotadašnjem vijeku Domovinskog rata, operacija Maslenica. Zadarsko zaleđe bilo je okupirano, Zadar i priobalje pod stalnom metom neprijateljskog topništva, presječen jedini cestovni pravac preko srušenog Masleničkog mosta koji je povezivao hrvatski sjever i jug, tek su neki od razloga za poduzimanje operacije. I Hrvatska vojska je tog siječanskog jutra krenula vratiti ono što je oduvijek i bilo hrvatsko. Operacija je izvedena u potpunoj tajnosti, u samo 72 sata i u sudjelovanje svih triju grana oružanih snaga, 92 četvorna kilometra dotad okupiranog hrvatskog teritorija i ostvareni svi glavni ciljevi operacije. Hrvatski sjever i jug ponovno su povezani. Pontonski most izgrađen je nedaleko od srušenog i osigurao je slobodno prometovanje Novskim ždrilom do izgradnje novog Masleničkog mosta. No ono što je možda bio je to početak stvaranja vojne sile spremne donijeti slobodu cijeloj Hrvatskoj. Svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Podsjećajući na te sudbonosne ratne dane, na jubilarnu 15. obljetnicu, okupili su se ponovno ratni zapovjednici i izravni sudionici operacije kako bi još jednom istaknuli njezinu važnost i posebnost. Među njima bili su general bojnik Luka Đanko, koji je govorio o snagama zbornog područja Split i njihovoj mobilizaciji tijekom operacije. Pukovnik podsjetio je na djelovanje MUP-ovih specijalnih snaga koji su s položaja na Velebitu, unatoč ekstremnim uvjetima, ovladali dominantnim kotama i komunikacijama. Bile su to zadaće koje su tražile nadljudske napore, a bile su izvedene uspješno zahvaljujući upravo nemjerljivoj ljubavi prema domovini. To su bili ljudi koji su bili svjesni vremena, prostora, događanja. To su bili ljudi koji su imali visoku nacionalnu svijest i odgovornost za vrijeme koje je i koje će uslijediti. Znači, bila je prisutna dragovoljnost, tamo nije utjerao nikoga nije mobilizirao i to nisu po meni bili profesionalci. Mi nismo, profesionalci su danas naši prijatelji, naši momci u Afganistanu, a mi smo bili domoljubi, mi smo bili O sudjelovanju postrojbi HRM-a i njihovim snažnom pozitivnom psihološkom učinku govorio je admiral Vic Stipetić. Na angažman vojne policije koja je sudjelovala i u aktivnoj obrani i u zadaćama osiguranja podsjetio je brigadir Marijan Biškić. Jedna od posebnosti operacije bilo je i sudjelovanje svih gardijskih brigada, od kojih je svaka na svoj način pridonijela njezinoj uspješnosti, iako su neke bile tek u osnivanju, a na bojišnicu sa 100 km udaljenih područja i uvođene u borbu iz pokreta. Na njihov značaj podsjetili su pukovnik Boris Jacović, brigadni general Frane Tomičić, brigadir Mladen Puzul. O specifičnoj ulozi 3. gardijske brigade koja je zbog potrebe promjena snaga na bojištu prebačena helikopterima govorio je general pukovnik Mladen Kruljac.
Bio je to prvi izvedeni helikopterski desant postrojbi HV-a dotad, a za pripadnike postrojbe i potpuno drukčiji teren i vremenski uvjeti. Zahvaljujući spremnosti i sposobnosti gardijskih brigada i pripadnika specijalne policije u izvođenju borbenih djelovanja, uspješnost operacije bila je višestruko zajamčena, a pokazalo se i koje učinke to imalo na neprijatelja. koje su svi do sada rekli izlagači, čestim izmjenama na crti bojišnice narušili izravnom prostoru, to su isto tako rekli snage koje su pristizale. Djelovanje obuhvatom u napadnom dijelu operacije postignuta je velika učinkovitost, znači to je govorio gospodin pukovnik Prisajko koji je bio sad tad zapovjednik specijalnih snaga, koje su probleme imali na Velebitu. 4-godišnja doba su izmenjivala u toku 24. Ni konji, kamoli helikopteri nisu mogli u određenim vremenskim periodima donijeti ni hranu, ni vodu. Po nekoliko dana su bili izloženi ekstremnim, ne znate šta je bilo teže tada, ili zima i snage. Možemo reći što su svi složili, ovo je prva integrantska, združena operacija, tada nije bio kopnena vojska, nego su bile zborna operativne zone, zrakoplovstvo Mornarica i postrojbe ministarstva unutarnjih poslova. No teške i dugotrajne borbe, junački juriši i obrane, zanos i odlučnost u oslobađanju domovine ubrali su danak. Do okončanja operativnih djelovanja 127 hrvatskih vitezova položilo je svoje živote za slobodnu Hrvatsku, a ranjeno ih je 158. Njima u spomen i sjećanje, a nama da pamtimo i ne zaboravimo, palit ćemo ti cvijeće jer su nas vječno zadužili. Na polaganje vijenca, svečani korak, stup, boj! Njima u zahvalnost poklonit ćemo se podnos svakog spomen obilježja koje s ponosom podižemo njihovoj odanosti, vjernosti i domoljublju. Ostavih ti rijeku dušo, da ti mije lice nježno. Blagi lahor nek ti mrsi kose zlatne. Dođi nekad huku mome i posadi ružu bijelu, zalij ružu jednom suzom
same dušo. A kad odeš domu mome kraju Imotskome, gdje je mladost moja cvala, tu beri stručak smilja, prinesi ga srcu svome, nek miriše, naka budi. Narod koji zaboravlja svoju prošlost nema ni budućnosti. Na svečanosti još jednom, kako se nikad ne bi zaboravilo na sudbonosne zadarske dane, podsjetili oni koji su i sami bili dijelom njihove ratne stvarnosti. Upravo na području Novskog Ždrila ne preti svoju namjeru cijepanja Hrvatske. Prekidanjem prometne i gospodarske povezanosti sjevera i juga Hrvatske bilo je ugroženo čitavo hrvatsko priobalje. I hrvatski puk u Dalmaciji, ali i onaj u Bosni i Hercegovini kojim se jedino tim putem mogla dostavljati pomoć, bio u nemogućoj situaciji. Bojišnica i uoči operacije bila na samom ulazu u grad Zadar. Sjetimo se, Dračevac, Križ, Sokin i Bili Brig, koji je usput svakodnevno bio izložen napadima neprijateljskog topništva. Srbi na okupiranom području, takozvanim UNPA zonama, ne samo da nisu bili spremni na postizanje mirnog rješenja, već su upravo u vrijeme operacije Maslenica nastavili s maltretiranjem i progonima i protjerivanjem preostalih Hrvata sa okupiranih područja, pljačkajući njihovu imovinu i paleći kuće. Nepunih 15 godina je od toga prošlo, kao da je bilo to, ali istovremeno i blisko. Bez obzira na gubitke, operacija Maslenica podigla je moral i samopouzdanje Hrvata, te je potvrdila i dokazala spremnost, odlučnost i potreban stupanj organiziranosti Hrvatske oružanih snaga za privremeno okupiranih područja. Ona je preokrenula tijek Domovinskog rata. Operacija Maslenica za nas je sudionike još nešto mnogo dublje od pukog izlaganja činjenica, podataka, vojničkih analiza i povijesnih prikaza. Mi ćemo je pamtiti po junaštvu mnogih naših suboraca i prijatelja, onih živih, anonimnih, ali nažalost i onih koji danas nisu s nama. Operacija Maslenica svjedoči o velikom hrvatskom zajedništvu i solidarnosti. Oslobranitelje cijele Dalmacije, Slavonije i gotovo svih krajeva Hrvatske sa izmučenim građanima Zadra i Ravnih Kotara u najtežim trenucima njihove povijesti, kada su pobunjeni proglasili svoju paradržavu tu na domaku grada. Na samom Novigradskom moru, u neposrednom zaleđu Biograda, Vodica i Šibenika, koja je poput tumora slabila cijelu državu i onemogućavala njen normalni razvoj. Postignutim uspjesima Hrvatskom je nada i dostojanstvo, a neprijatelju jasno dano do znanja što ga čeka. U vojnom smislu, geostrateški, Ravnokotarska ploča bila je vojno zahtjevna kroz povijest. Zadaća oružanih snaga bila je osloboditi Ravnokotarsku ploču, odnosno Zadarsko zaleđe i grad Zadar od neposrednog neprijateljskog djelovanja, odbaciti neprijatelja od hrvatske obale, presjeći osnovne putne smjerove Gračac, Obrovac, Benkovac, Knin i osloboditi komunikaciju Zadar, Maslenica, osloboditi zračnu luku Zemunik te zaustaviti ključne točke na Velebitu, te zauzeti. Cijela operacija pripremljena je u potpunoj tajnosti, zatekavši i iznenadivši neprijatelja. Postrojbe Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova napale su istodobno potiskujući neprijateljske snage prema Zemuniku, prometnicom Zadar-Maslenica prema Benkovcu, uz obalu prema Varovanjskoj i dalje prema Obrovcu, ovladavajući sovima na Velebitu.
Glavni ciljevi operacije ostvareni napadima postignuti su već nakon 72 sata, oslobodivši 92 četvorna kilometra hrvatskog teritorija, što je omogućilo ponovno cestovno povezivanje Dalmacije sa kopnenom Hrvatskom. Operacijom Maslenica potvrdila se i dokazivnost, odlučnost i potrebni stupanj organiziranosti oružanih snaga za oslobađanje privremeno okupiranih područja vojnim putem. Naša opredjeljenost od samog početka bila je želja za mirom, želja za rješavanjem bez žrtava i razaranja. No, ne zavaravamo se da nije bilo Maslenice kao i svih drugih provedenih akcija i operacija i svih naših pobjeda i vojnih uspjeha, nikada Hrvatsko Podunavlje ne bi bilo reintegrirano na miran način. Misu za poginule hrvatske branitelje u zahvalu za dar slobode koju danas u Zadarskoj katedrali Svete Stošije služio je generalni vikar vojnog ordinarijata Monsignor Josip Šantić, pozvavši nas da zasluge naših branitelja treba vrednovati i živjeti. Znamo cijeniti mučeničku krv naša, jer oni su mučenici za domovinu. Oni su mučenici koji su bili spremni umrijeti da bi mi mogli živjeti. Oni su ispunjeni onu Kristovu misao. Nema veće ljubavi nego darovati svoj život za svoje prijatelje. I danas su u Hrvatskoj potrebiti oni koji će živjeti samozatajno, unoseći sami sebe u dobro domovine i imaju. Oni su prepoznatljivi. Nažalost, oni nisu predmeti. O njima se ne piše. Njih se pokušava na neki način marginalizirati, staviti po stranu. Ali oni postoje, jer kad oni ne bi postojali, mi danas ne bi bili ovdje, mi danas ne bi živjeli. Jer naša povezanost u pozitivnom nastavu učinit će da će domovina biti još snažnija i da će biti svjedok Isusa Krista u Europi, u NATO paktu i svijetu. Svake noći za te Boga moli, pivajući kamenohi drači. I na kraju još jedno podsjećanje na trenutke za povijest zabilježene okom kamere, na tvrne i ponosne borbe hrvatskih vojnika u operaciji Maslenica. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve đarine neka mi te kite. Kroacijo iz duše te ljubim, ja te volim ka imati dite. Kroacijo iz duše te ljubim, ja te volim ka imati dite. Još se sjećam onih riječi što mi uvijek priča čača. Nemoj sine, nikudi, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak kruva, kaplja vina, zrno soli. Nek ti kušin bude stina, a Hrvatsku sine voli.
će mati slavuji, svirat će ti moje mandoline, svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine, sine. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Još se sjećam onih riječi što mi uvijek priča, ča. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Rani korak kruva, kaplja vina, zrno soli. Nek ti kušin bude stina, al Hrvatsku sine voli. Nek ti kušin